duljila, ja bih zapravo dala riječ profesorici Lovasi koja... ...medija, dragi moji pacijenti, dragi obitelji pacijenata, dobar vam dan. Hvala vam što ste se odazvali u tako velikom broju. Nemojte mi zamjeriti, naravno da sam jako uzbuđena, iako sam jako puno govora držala u svom životu. Moje je ime, za one koji me ne znaju, Ingrid Belac-Lovasić i donedavno sam bila predstavnica klinike za radioterapiju i onkologiju. I želim glasno reći, sve što se meni i sestri Dinki i sestri Vlasti stavlja na teret, jest konstrukcija laži u režiji primariusa Željka Plazonića i profesorice Renate Dobrile Dinkinjana, motivirano osobnim interesima. Iza ove ružne podvale stoje tri osobe. Predsjednik upravnog vijeća primarius Željko Plazonić, ravnatelj profesor Ružić i pomoćnica ravnatelja za kvalitetu profesorica Renata Dobrila Dintinjana, koja prema meni i prema sestri Vlasti već dulje vrijeme iskazuje patološku mržnju i netrpeljivost na hođenju i mogućnostima. I molim vas, pitajte jedinicu za kvalitetu KBC Rijeka da vam pokaže protokol o zbrinjavanju viška tableta, ali tražite odmah i potvrdu kad su ga proslijedili svim klinikama. Zamisliti da je primarius Plazonić, kojeg je Vlada Republike Hrvatske smijenila prošli četvrtak, želio izazvati još jednu nepostojeću aferu kojom će destabilizirati zdravstveni sustav i stvarati probleme ministru profesoru Berošu. Grupa Irana je na bolovanju, dakle, apsolutno je pitno kada će početi raditi. Dakle, kad počne raditi, onda mogu govoriti o novom radnom mjestu. I interesantno, na tom sastanku na kojem je Dinka trebala dati očitovanje, sjedili su profesor Ružić, nezakonit. Dakle, pravna služba koliko god ih ima i gospođa Holja, zaboravili su članak 43 granskog kolektivnog ugovora koji izrijekom kaže: kad se otkazuje ugovor o radu djelatnici, članu sindikata koji radi 25 godina u istoj ustanovi i ima 50 godina života, može se otkazati samo u suglasnost sindikata čijeg je Dinka član. Prije nego mi je uručen otkaz, dijagnosticiran je karcinom pluća i sada sam kući bolesna bez posla s mužem invalidom, hrvatskim braniteljem. No, čuli ste već moju priču o otkazu i nema potrebe ponavljati. Danas smo ovdje nas tri da vam objasnimo istinu, jer je uprava KBC-a proturila u medije nove laži i podmetanja. Terapiju donijela nam je narodnicu posvećenu od fratra iz njene župe u znak podrške i želju da izdržimo brutalne napade profesorice Dobrile Dintinjana. Sestra klinike, Vlasta Predovan, koja na klinici radi punih 35 godina staža. Ja vas lijepo svih pozdravljam. Isti posao obavljala i mandatu profesorice Renate Dobrile, dok je ona bila predstavnica. Na osnovu svog dugogodišnjeg radnog iskustva s obje predstojnice, ovdje odgovorno tvrdim da su svi napadi i mržnja koja je usmjerena prema profesorici Lovasić osobne prirode, da nemaju nikakve veze sa njezinom kvalitetom rada, da razina medicinske usluge prema bolesnicima u toba i mandatu profesorice Lovasić se višestruko podigla, da što postoje službena izvješća i priznanje struke. Kolektivnog ugovora, pravilnika o normativima i standardima u obavljanju zdravstvene djelatnosti. Prijavili smo inspekciji Ministarstva zdravstva, prijavili smo DORH-u i profesora Ružića i primariusa Plazonića. Znaš zašto je to napravio? On jako dobro zna zašto je to napravio. Nije napravio ni radi rakije, nije napravio ni radi slika, nije napravio ni radi zlata. Napravio je, jer je zabio nož u leđa premijeru Plenkoviću. Ali dobro, pa je tražio to što je tražio, samo na krivom mjestu. Ali zašto niste prije
prijavili policiji i probali. Koga? Pa bila je žena na bolovanju. Ko će prijaviti? Aha, mislim, pa ko se zna? Ko će prijaviti? Pa ko, ja šta će znam. Zaposlenici prijaviti? Pa oni se boje svoje sjene, ljudi moji. Pa evo vam rezultat. Skuplja peticiju, dobije torpedo. Požali se, dobije torpedo. Financije, koji je također dobio torpedo preko noći, već 2 godine, znači čovjek sa 2 malodobne djece, izbačen je nezakonito na cestu. Ja odgovorno tvrdim da je dobio protuzakoniti, isto tako izvanredni otkaz ugovora o radu. 2 godine čovjek vodi radni spor, zato što je dobio izvanredni otkaz ugovora o radu, gdje god je pokucao, na koja god vrata da se zaposli, nikoga nije htio uzeti jer nisu znali što je napravio. Otišao je u Nizozemsku. Izvanredni otkaz ugovora o radu, jer da ga je dobila bi bila obilježena. Dakle, što je? Tjeramo liječnike za koje tvrdimo da ih nema, tjeramo medicinske sestre iz KBC-a.